Razvoj tehnologije donio je mnogo dobrih stvari, no ne koriste ju svi u dobre svrhe. Jedan krivi klik i mnogo toga može poći po zlu. Žrtve mogu biti mali srednji korisnici do velikih sustava koji su previše izloženi na internetu. Kibernetičke prevare sve su češće, napadačima cilj nije samo novac, žrtve sve više postaju i djeca. Najšokantniji, najstrašniji onaj podatak, a to je kazneno djelo iskorištavanja djece za pornografiju, gdje je u Republici Hrvatskoj samo u 2022. godini bilo preko 420 slučajeva, što je recimo za 2018. kada je bilo 110 slučajeva, znači 4 puta se povećao broj kaznenih djela. I to govorimo o broju kaznenih djela, znači broj počinitelja. Počinitelje, odnosno računalne napadače, sve je teže uhvatiti. Oprema koja pomaže u tome i koju koristi policija, vojska, svakodnevno napreduje. Imali smo slučajeve krađe podataka, imali smo slučajeve malvera koji je bio na nekakvim računalima pa je došlo do gubitka podataka, prodavanje informacija od strane zaposlenika tvrtke, dalje i tako dalje. Pa do nekakvih težih slučajeva, ne znam, dječjeg zlostavljanja i slično. Može li se otkriti te napadače? U digitalnoj forenzici vam sve ovisi. Dakle, ovisi o tome kakvi su podaci na disku, kako su zločesti ljudi zapravo educirani, koliko imaju znanja prikrivati svoje tragove. Ako nemaju puno znanja, onda ih je puno jednostavnije naravno i otkriti. Izazovi kibernetičke sigurnosti glavna su tema istoimene međunarodne konferencije koja je u Osijek privukla velik broj sudionika koji su raspravljali o ovoj važnoj temi. Cilj konferencije je okupiti stručnjake koji se bave područje kibernetičke sigurnosti, ali i korisnike, dakle, ali i ciljane skupine koje primjenjuju, dakle, ova pravila digitalne higijene kako bi u stvari svi skupa bili sigurniji u internetu, odnosno u kibernetičkom svijetu. Organizacijom ovakvih događaja nastoji se redovito upozoravati javnost na sve češće kibernetičke prevare. Hrvatski institut za kibernetičku sigurnost odnedavno je postao i dio svjetske organizacije zadužene za računalnu sigurnost, što je također veliki korak u povećanju sigurnosti. Kibernetička sigurnost ne smije biti privilegija samo za one koji si ju mogu priuštiti. Mi smo neprofitna organizacija, ne prodajemo ništa. Svojim računalnim alatima želimo osigurati sigurnost pripadnicima svih slojeva društva. O ovoj temi redovito se progovara i u Osijeku. Svjedok tomu je i ovo 7. izdanje konferencije. Svakako i tema koja je uvijek aktualna, pogotovo prema maloljetnim osobama, što evo posebno zahvaljujemo što je i taj dio uključen, a svakako treba se voditi računa osim o djeci i onima koje su i starije životne dobi, koji možda i dovoljno dobro ne razumiju sve. Iznimno važna tema, drago mi biti dijelom toga, pogotovo što evo i kao djelatnik Ferita mi je u jednu ruku to i struka, pa mi je uvijek to dodatno zanimljivo. Osigurati sigurnost na internetu gotovo je nemoguće, no ponekad je i dovoljno samo nešto dvaput pročitati, podsjećaju računalni stručnjaci.